sljemenska skijaška staza jedna je od najzahtjevnijih. Što bi o njoj rekli stari Zagrepčani, čija vam razmišljanja prenosimo. Bio sam jučer na Sljemenu i moram priznati da sam se začudio svemu što sam ondje vidio. Napisao je u novinama početkom siječnja 1939. godine jedan od njih. Čitao sam više puta članke o skijanju i zagrebačkim skijašima i sve donedavno smatrao da je to zgodan, ugodan, zdrav sport. Ono što sam međutim jučer vidio na Sljemenu pokazalo mi je i dokazalo da pretjerivanje nigdje, pa ni na snijegu, nije dobro i da to zahtjeva javnu raspravu. Na Savi pišu na raznim mjestima upozorenja da se kupači koji ne znaju dobro plivati ne upuštaju u bravure, da ne skaču u vodu i ne izvrgavaju se opasnostima. Vrlo dobre su to upute koje su se pokazale korisnima. Onaj tko ne zna dobro plivati, neka se kupa u bazenu, to nije sramota. U bazenu se nauči plivati, pa se može upustiti i u plivanje na otvorenom. Svega sam se toga sjetio kad sam jučer na Sljemenu gledao zagrebačke skijaše, i to ne samo one koji veselo jure cestama i spustovima, već i one na saonicama. Sam nisam skijaš, pa sam pitao prijatelje, grijući se kod petanjika, kako je moguće da svaki vikend pokosi toliko zagrebačkih skijaša. Evo u čemu je problem, rekoše mi oni. Skijaši početnici, umjesto da skijaju na onoj livadi iza doma gradskih činovnika, misle da se smiju upuštati u razne bravure kao plivači za vrijeme ljetne sezone na Savi. Smatraju da ono što mogu drugi, mogu i oni. Zalete se, jure smrznutim spustovima po terenima na kojima se teško snalaze i puf u stablo. Slome ruku, nogu, zadobiju teške ogrebotine po glavi ili tijelu. Društvo za spašavanje jako često mora intervenirati. Sljeme je tvrd orah za skijaše, pogotovo za početnike. Onaj dakle, tko ne zna dobro skijati, neka se zadovolji skijanjem na takvim mjestima gdje mu se ništa ne može dogoditi. Neka se ne upušta u pustolovine i pazi na vlastito i tuđe zdravlje. Možda ne bi bilo loše kad bi se i na Sljemenu organizirala slična družba kao što su savski čuvari. Ona bi tim ljudima, koji se tako nepametno izlažu opasnostima na licu mjesta, pokazala da nije dobro to što rade. Eto tako je pisao jedan čitatelj, a novine posve su se s njim složile. Toga je vikenda u siječnju 1939. godine na Sljemenu bilo ukupno 35 slomljenih ruku ili nogu, ali i drugih lakših i težih ozljeda.